Bog, ja sam Ermin Preljević, možda me znate s Otvorenog radija, možda me znate iz emisije Pop Rock HR na Hrvatskoj radio televiziji na drugom programu, a možda me uopće ne znate. To čak za ovu priču, vjerovali ili ne, nije bitno. Bitno je da se priključite humanitarnoj akciji, baš poput mene, donirate 100 kuna za donacijsku ulaznicu za virtualni koncert koji će se održati u Dubrovniku uživo 29. prosinca, na kojem naravno svira talentirana ekipa i dična lica dubrovačka band Silente, pa ćete moći uživati sa svojim najbližima u njihovom sjajnom nastupu i uživati u činjenici da znate da ste još jedno dobro djelo dodali u 2020. i donirali 100 kuna za opremanje snuzlen sobe za djecu s poteškoćama u razvoju, a mislim da dobrih djela u 2020. nikad dosta.